Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Započela je nova školska godina, a početak nastave u Splitsko-dalmatinskoj županiji vjerojatno su najnestrpljivije čekali učenici osnovne škole Ante Starčevića u Krušvaru, najvećem selu na području Dicma. Njihova derutna školska zgrada konačno je obnovljena novcem iz Splitsko-dalmatinskog županijskog proračuna. S velikim veseljem lokalnog stanovništva, ali i onih najmlađih te njihovih učiteljica, dočekano je otvorenje obnovljene zgrade područne škole Krušvar, osnovne škole Ante Starčevića iz Dicma. Dobro smo poklane i idemo na noge sad ovdje, zato što nam je blizu. Znači nam puno, zato što je bila prije skroz razrušena i stara i bila je sve bilo ružno. Pa nova škola znači novi početak, kao što stoji u razredu moje kolegice. Pa puno znači kako i za nas djelatnike, tako i za cijelo mjesto Krušvar. Župan nam je već rekao da mjesto bez škole kao mjesto bez duše, a mislim da je Krušvar upravo pokazao da je tu mladost, da se ljudi vraćaju i da će dječji smijeh i dalje biti u Krušvaru i u cijeloj našoj županiji. Sada imamo 4 nova prvaša, do godine izgleda 11 čak, tako da će nam broj djece porasti do godine. S obzirom na to da smo dobili dobru donaciju, uspjeli smo znači srediti kompjutore za školu i svu opremu, projektore i sve što treba da bi se kvalitetna nastava mogla održavati. Radovi vrijedni 2 milijuna kuna počeli su prošle godine u predbožićno vrijeme, a 22 učenika od 1. do 4. razreda, koja su tada išla u ovu područnu školu, dok su trajali radovi, nastavu su pohađala u glavnoj školskoj zgradi u Dicmu. U sklopu radova izgrađen je novi, zapadni dio zgrade, temeljito je adaptiran istočni dio i opremljen prostor. Projektom je bila obuhvaćena energetska obnova cijele zgrade, zamijenjeno je krovište, riješena toplinska izolacija, obnovljena je fasada i zamijenjena vanjska stolarija. Danas je evo početak nove školske godine 2017-2018. Danas će jako mnogo po dijelnici Hrvatske se otvarati škole, velebna znanja, vrata po tisuće i tisuće učenika. Mi u županiji smo odlučili krenuti iz jedne područne škole, ovdje iz Krušvara, gdje smo lani i tijekom ove godine uložili preko 2 milijuna 200 tisuća kuna u energetsku obnovu, dogradnju škole i obnovu stare škole. Koliko se to isplatilo, koliko je to korisna investicija, pokazuje sama činjenica da već do godine u ovu školu, ove godine imamo 4 upisana prvašća, do godine će ih biti 11, kako imam ovdje informaciju iz Krušvara. Ovo je dokaz odlične suradnje između općine Dicmo i županije Splitsko-dalmatinske. Ja se nadam da ta suradnja neće izostati i na drugim projektima koji su vezani za općinu Dicmo, posebno za Krušvar. Pa uključuje tu i cestu koju sam napomenuo, županijsku cestu, kroz naselje Krušvar, koja uz školu život znači za Krušvar. Područna škola u Krušvaru zauzima površinu od gotovo 322 metra kvadratna. Uređenjem ove osnovne škole lokalne vlasti se nadaju kako će zadržati veći broj mladih obitelji, ali i djece na ovom području, te kako će u budućnosti broj prvašića rasti svake godine. Danas sam iznimno radosna i sretna što je otvorena ova škola, što je omogućeno učenicima iz ove područne škole da ponovo sjednu u svoje klupe nakon izmještanja prije točno godinu i pol dana. Sretna sam i zadovoljna što je naš osnivač Splitsko-dalmatinska županija prepoznala važnost ovih malih područnih škola, što je uložila veliki trud i napor u realizaciji ovoga visokog, velikog projekta vezano za dogradnju škole. Ja se nadam da će i u budućnosti Splitsko-dalmatinska županija kao naš osnivač uložiti dodatna sredstva i u našu matičnu školu i do sada je uložila dosta. Derutna zgrada područne škole Krušvar obnovljena je sredstvima Splitsko-dalmatinske županije, pa je školu prigodno otvorio župan Blaženko Boban i tako obilježio početak nove školske godine. Veliki dan u Splitu. Vrata učenicima otvorila je osnovna škola Žnjan Pazigrad. Riječ je o prvoj školskoj zgradi koja je u Splitu izgrađena nakon Domovinskog rata. Dugih 25 godina stanovnici Kotara Žnjan čekali su na izgradnju ove osnovne škole. Iako je prošlo 10 godina od kupnje zemljišta, te je još 2 godine trebalo da se škola izgradi, čekanje se isplatilo, što se moglo vidjeti po zadovoljnim licima roditelja i djece. Osnovna škola Žnjan Pazigrad danas je otvorila svoja vrata za 326 učenika. Ovih 326 je raspoređeno u 15 razrednih odjela. Nastava je organizirana u jednoj smjeni, organiziran je produženi boravak. Ona je doista najmodernija škola,
najsuvremenije opremljena i u Hrvatskoj, evo čula sam po reakcijama iz našeg resornog ministarstva, koji ima zapravo predodžbu svih škola, jer u svaku su kročili svojom nogom, da je stvarno objekt, osim što je impozantan, najsuvremenije opremljeni objekt. I evo, konačno smo svi skupa dočekali da učenici imaju svoju ustanovu koja im je blizu mjesta stanovanja, i koja će im naravno biti puno praktičnija, obzirom da su škole koje su pohađali radile u dvije, a Mertojak i u tri smjene. Ova osnovna škola zajednički je projekt Ministarstva znanosti i obrazovanja koje je uložilo 30 milijuna kuna i grada Splita. Ovo je plod zajedništva, plod ustrajnog rada više gradskih administracija i unatoč tome što danas moramo biti sretni i zadovoljni, ne možemo biti zadovoljni ovako dugotrajnim procesom izgradnje škole, koliko god ona je velika, lijepa ili komplicirana. Sljedeće škole koje moramo graditi i vrtiće, kao i ostalu komunalnu gradsku infrastrukturu, moramo puno brže moći izgraditi. Moj zamjenik, kao i zamjenica koja je radila na zadnja tri mjeseca na ubrzanome dobijanju svih potrebnih papira i opremanju ove škole, istovremeno si zamjenik Vela koji je tu sa žena čije dijete ide u ovu školu, će zajedno sa stručnim službama odraditi sve potrebno da se i ovaj preostali dio ceste sa sjeverne strane škole zatvori i da škola profunkcionira i u svome okolišu upravo onako kako je i zamišljeno, a to da bude žarište ovog novog naselja našega grada. Ovo nije samo škola za đake, nego uistinu žarišna točka cijeloga dijela ovog uistinu modernog, potentnog i sa počanstvom vrlo mladog dijela grada. Zaista mi je bilo zadovoljstvo što sam mogla prisustvovati najprije kao sugrađanka, a isto tako i kao izaslanica ministrice znanosti i obrazovanja koja je danas također na otvorenju jedne škole, ali će doći tijekom dana također obaći ovu školu. Jer ovo danas što smo ovdje vidjeli, to je zaista ono o čemu mi stalno govorimo i o čemu tim ministrice cijelo vrijeme govori. Želimo ne samo da je dostupno svakom obrazovanje, nego da im se približimo svakom učeniku, svakom studentu, svakom djetetu prema njihovom sposobnosti i sukladno njihovim mogućnostima. Zapravo želimo da bude pedagoški standard jednak u cijeloj Hrvatskoj za ono što želimo krenuti, dakle u eksperimentalnu fazu sljedeće godine u kurikulumu, pa onda nakon toga u svim školama, dakle kao obvezno, onda nam za to trebaju i mogućnosti. Vjerujte mi, trudit ćemo se svim silama da to i omogućimo. Učenici koji su do sad bili raspoređeni u osnovne škole Mertojak i Trstenik konačno su dobili svoju školu koja ih je osvojila novim učionicama, sportskom dvoranom i igralištima. A super je, velika je i sviđa mi se. Što ti se najviše svidilo? Pa sviđaju mi se ormarići, učionice, dvorane i tako to. Osjećaj kad sam ušla, novi prijatelji i blizu mi je kuće i jako mi je drago što se otvorila škola. Meni ormarić i dvorana i učionice su super. Nadam se da će biti super na novoj školi. Koliko je tebi daleko od kuće? Pa nije dugo, imam 2 minute od kuće, pa mi je to isto odlično, što ne moram ići auto ni vozice. I najviše mi se u ovoj školi sviđa učionice. Sviđa mi se cijela škola i prijatelji, dvorana, učionice, sve. Odlično mi je u novoj osnovnoj školi i sviđa mi se jako puno, ali odlično mi je. Emocije sreće nije nedostajalo ni kod roditelja prvašića. Pa jesmo, ja sam preuzbuđena, cijela ekipa je tu, brat, stariji, mlađi, svi smo tu došli da podržimo našega prvašića za prvi dan škole. S obzirom da imamo 3 djece, mislim da nam ova škola puno će nam značiti u svakom slučaju, zato što bilo bi malo teško razvoziti svu tu djecu okolo. Škola je jako lijepo uređeno i pohvalila bi kadar koji, znači učiteljica je jako lijepo dočekala djecu i stvarno, mislim, zadovoljni smo sa svime. Vrlo smo zadovoljni i stvarno smo sretni da naše dijete prvašić može doći u ovako lipu školu. Nismo mi čekali 20 godina, no vamo smo uselili prije 5 godina i sretni smo da se škola koja se tako dugo čekala baš otvorila sad kad je naše dijete prvašić. Ja.
Otvaranje škole emotivno je doživjela i predsjednica stranke Pametno Marijana Puljak, koja se dugi niz godina zalagala za njenu izgradnju. Konačno smo evo doživjeli, sretni smo, zaista su nam srca velika ko kuća i puni smo radosti zbog toga što naša djeca idu konačno s ekipom iz svoje ulice u svoju školu, konačno je osjećaju kao svoju. Konačno jedna moderna škola u jednoj smjeni, veličina razreda primjerena jednom kvalitetnom obrazovanju. Zaista vjerujem da će ova škola ispuniti sve one potrebe koje ovaj kvart ima, ne samo za obrazovanjem, nego i za sportom, kulturom, svim društvenim događanjima, svi ovi krasni prostori koje ovdje imamo na raspolaganju. Ja sam uvjerena da će se na pravi način iskoristiti i da svi ovi građani osjećaju ovu školu kao svoju, da će je čuvati, maziti, paziti. Evo, kao što su rekli, da papirića neće biti u ovoj školi, jer će sva djeca biti ponosna da ovo zaista bude jedna najbolja škola ako i u Splitu i u cijeloj Hrvatskoj. Ne sumnjamo kako će ova dugo očekivana škola pružiti djeci sve ono što im je potrebno za kvalitetno obrazovanje, ali se i nadamo kako se za izgradnje novih škola u Splitu neće trebati čekati još 25 godina. Večernjakova turistička patrola Zadar je proglasila šampionom turizma za 2017. Osim što je ponio titulu grada pobjednika renomiranog projekta s tradicijom duljom od 30 ljeća, Zadar je ujedno izabran i za središte 3. Hrvatskog turističkog kongresa koji će se održati 12. rujna. Zadar je posjetio direktor Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić. Evo o čemu je razgovarao sa županom i čelnicima Zadarske turističke zajednice. U radni posjet Zadarskoj županiji došao je direktor Hrvatske turističke zajednice Kristijan Staničić. Tom se prilikom susreo s direktoricom turističke zajednice Zadarske županije Mihajlom Kadijom, te je posjetio turističku zajednicu grada Zadra i obišao novootvoreni turističko-informativni centar. Ključ posjeta bio je sastanak sa županom Zadarske županije Božidarom Longinom i članovima turističkog vijeća turističke zajednice Zadarske županije, te predstavnicima tvrtki iz turističkog sektora. Posjet je zaključen konferencijom za medije u Maloj vijećnici Županijskog doma. Teme razgovora bile su usmjerene na interese Zadarske županije. Ono što nas posebno uvijek zanima, to su aviokompanije, low cost kompanije, Ryanair, zajedničko udruženo oglašavanje itd. Uz aktualne teme vezane za kraj špice turističke sezone i ulazak u postsezonu, naglasak je stavljen na udruženo oglašavanje i javni poziv za strateške projekte. Posebno je značajan ovaj javni poziv za strateške projekte jer se on odnosi na kandidiranje programa od strane tur operatora i avioprijevoznika u smislu njihovih programa koji se tiču poticaja, odnosno poticanja dolazaka gostiju u pred i post sezoni upravo kroz aviolinije iz naših najznačajnijih turističkih tržišta. Direktor Hrvatske turističke zajednice najavio je nastavak pomoći u zadržavanju stranih aviokompanija na čijim je krilima ostvaren veliki turistički uzlet grada Zadra i Zadarske županije. Hrvatska turistička zajednica je i do sada aktivno sudjelovala u potporama što se tiče Zadarske zračne luke, to će činiti naravno i u buduće, s obzirom na strateški značaj i Zadarske zračne luke za ukupni hrvatski turizam, ali i naravno ono što je potreba Zadarske županije, ali rekao bih i šire regije s obzirom na nivo turističkog prometa koje Zadarska županija danas ostvaruje. Raspravljalo se i o potrebi razvoja ostalih oblika turizma koji bi pomogli širenju turističke ponude na predsezonu i postsezonu, što se planira postići većim usmjerenjem ka nautičkom turizmu, ali i ostalim specifičnim oblicima turističke ponude poput kongresnog, kulturnog i zdravstvenog turizma. Nakon završetka izlaganja uslijedila su pitanja, a novinare su zanimali konkretni projekti te promjene vezane za plaćanje boravišne pristojbe. Ministarstvo turizma je upravo u fazi formiranja radne skupine koja će raditi na tom paketu zakona zajedno sa sustavom turističkih zajednica i ostalim dionicima u turističkom sektoru. Kakav će biti nacrt zakona, kakav će biti konačni oblik i ono što je najbitnije njegov sadržaj, ja u ovom trenutku ne mogu reći jer je to ingerencija Ministarstva turizma. Najveći je interes iskazan za sudbinu aviokompanija koje lete iz zračne luke Zemunik te za načine njihova zadržavanja u Zadarskoj županiji. Glavni su napori odgovornih usmjereni na produljenje letova nakon završetka sezone i uoči početka iste. To se prvenstveno odnosi na razdoblje između studenoga i travnja, a prvi se rezultati mogu očekivati već za nekoliko mjeseci. Jer želimo dati još veći doprinos
i još više poticati avioprijevoz u Hrvatsku i pozicionirati Hrvatsku kao turističku destinaciju, aviodestinaciju u smislu produženja turističke sezone, odnosno povećanja turističkog prometa u pred i post sezoni, a smatramo da kroz povećanje avioprijevoza upravo u tim mjesecima i periodima to možemo učiniti s obzirom na interes koji vlada na turističkom tržištu. Zadar će 12. rujna biti domaćin Hrvatskog turističkog kongresa, prilikom čega će mu biti uručena nagrada turističke patrole kao ovogodišnjem pobjedniku natjecanja. Dodjeli nagrade će prisustvovati i direktor Hrvatske turističke zajednice, koji će dva put u dva tjedna posjetiti Zadar, te ministar Gari Cappelli. Evo, mi se možemo ponositi sa tim, to je jedna opet laskava titula. Možemo reći da smo u zadnje vrijeme često počašćeni s tim. I to se u marketinškom smislu u konačnici u nekakvom periodu sljedeće godine recimo može i mjeriti. Tako primjerice titula Best Destination koju smo imali lani je slično kao i svim prethodnicima koji su ponijeli tu titulu donijela rezultat identičan i nama, a to je povećanje broja gostiju sa određenih emitivnih tržišta kao što su Velika Britanija i Francuska, tako da smo mi po prvi put, reklo bi se u povijesti, do sad nezabilježeno, imali u određenim periodima godine na trećem mjestu goste iz Velike Britanije. Veliki napori Zadarske županije te ljudi iz turističke zajednice rezultirali su time da je ova turistička sezona bila najuspješnija u njenoj povijesti. Daljnji napori koji se ulažu s ciljem dodatnog razvoja trebali bi dovesti do još boljih pokazatelja u budućnosti, na zadovoljstvo odgovornih te svih građana. I u sportskim minutama ostajemo u Zadru. Nakon turbulentnog ljeta koje je bilo obilježeno dvijema blokadama FIBE i FINE, košarkaši Zadra su krenuli s pripremama za novu sezonu. Nakon subotnje pobjede nad Splitom, Zadrane očekuju nove pripremne utakmice i jak turnir u Italiji. U sjeni Eurobasketa košarkaški klub Zadar se priprema za novu sezonu. Ljeto je, kako to već biva sa Zadrom, proteklo u brojnim ekonomskim i pravnim zavrzlavama, no situacija se popravlja iz dana u dan. Ipak, rezultat poteškoća koje proteklih nekoliko godina pritišću klub je osjetno promijenjen igrački kadar u odnosu na prošlu sezonu. Nekoliko vrlo bitnih igrača je otišlo, prije svega Marinković, Barać i Ramljak i Kovačević, recimo de facto četiri igrača iz petorke, tako da će momčad biti potpuno drukčija. Siguran sam da će biti drukčiji i način igranja jer je svaka momčad ima svoje specifičnosti. Međutim, ja vjerujem da ćemo biti dovoljno čvrsti i dovoljno dobri da odigramo korektnu sezonu. No, osim brojnih odlazaka, u Zadar je stiglo, ili bolje rečeno vratilo se, nekoliko poznatih imena. To su sve u biti igrači koji su ili već prolazili kroz Zadar ili su već provjereni, prije svega Ive Ivanov, Filip Kraljević, znači to su momci koji su bili tu, Šime Špralja, domaći igrač zadarski, to mi je drago da su pa Ivanov i Špralja ovdje, Vuković tu na poziciji 4-3, potentan igrač, mlad igrač koji je, mislim da još uvijek ispod nekakvog svog maksimuma i koji će pokušati doseći ovdje u Zadru. Prošlosezonski kapetan i jedan od najvećih zadarskih talenata u zadnje vrijeme, Lovre Bašić, zadovoljan je izgledom momčadi te s optimizmom gleda na novu sezonu. Kupili smo se, imamo po meni jako dobru ekipu i jako nam fali još tu trojka, jedna. Jedan igrač na vanjskoj poziciji do dva igrača, ali evo sad počinjemo s pripremnim utakmicama pa ćemo malo više znati, ali očekujem jako dobru sezonu. Ipak, igrački kadar dalmatinskog baligaša još uvijek nije do kraja definiran. Stigla su pojačanja pod obručima, no fale igrači na vanjskim pozicijama. Prvenstveno oni sposobni odigrati kvalitetnu obranu i donijeti viši šuterski rang momčadi Aramisa Naglića. U Zadar je na probu došao mladi 201 cm visoki krilni igrač Nathan Tapehorn, koji bi u Donatovom gradu trebao ostati nekoliko tjedana za vrijeme kojih će se pokušati izboriti za ugovor do kraja sezone. Radimo na tome, mislim da ćemo utorak ili srijedu dobiti još jednog igrača. Radi se o stranom pojačanju, a kažem možda bude tu jedan domaći. Uglavnom vidimo korak po korak, kasnilo je sve ove sezone zbog promjena u klubu, tako da nam je to malo otežilo situaciju, neke stvari su trebale biti riješene puno ranije. Međutim, šta je tu je, moramo se nositi sa objektivnim problemima i pokušati dovesti momčad tamo gdje želimo. I bez pojačanja, lanski kapetan Lovre Bašić smatra da je momčad Zadra kvalitetnija od prošlosezonske, što će zasigurno razveseliti brojni navijači jednog od simbola grada. Po mene bolja ekipa, pogotovo u unutarnjoj igri.
Kažem, fali nam još jedan vanjski igrač sigurno, ali mislim da će to doći na svoje. Košarkaški klub Zadar ove će se godine natjecati u tri takmičenja, Jadranskoj ligi, Hrvatskom prvenstvu i Kupu Krešimir Ćosić. Lani je upravo igranje paralelnih natjecanja dovelo do velikih problema i rezultatskih kikseva, što je rezultiralo smjenom dvaju trenera i brojnim turbulencijama koje je na koncu uspio smiriti tek Aramis Naglić. Trener Zadra je svjestan težine posla koje ga očekuje. Sezona će sigurno biti teška, ABA liga ima 12 momčadi i bit će vrlo jaka. Domaća liga, mislim da je tu CDVita prvi favorit. Želja nam je da se potučemo sa Cibonom i eventualno Splitom za te pozicije, što bolje pozicije prije play-offa. Također mi želja što manje kikseva na terenima na kojima se ne bi trebalo kiksat. Tako da evo, očekujem još jednu prilično tvrdu i tešku sezonu. Pred Zadranima je odlazak na turnir u talijanski Jesolo gdje će odmeriti snage s aktualnim prvakom Italije Umana Reir Venecijom koju predvodi naš Hrvoje Perić. Prije samog dolaska u Veneto, Zadar će putem odigrati dvije pripremne utakmice kako bi što spremniji dočekali sraz s momčadi koju vodi Walter De Raffaele. Jedan jak turnir, protivnik prvak Italije što je svakako prava utakmica i još u tu Kopar koji je također izuzetno jak i Šibenik, tako da je jedna dobra provjera. Prije toga ćemo odigrati i utakmice sa Škrljevom i Olimpijom, to je nam i na putu prema Italiji, tako da uđemo u taj turnir već sa nekoliko utakmica u nogama. Kažem, sve su to prijateljske utakmice u kojima ćemo pokušati poslagati kockice, pokušati pronaći najbolji način igre koji odgovara ovoj momčadi i želja nam je da iz utakmice u utakmicu zadamo sve bolje. Nakon povratka iz Italije, momčad Aramisa Naglića nekoliko će dana trenirati u Višnjiku i pripremati se za najjači predsezonski turnir u Europi koji se održava baš u dvorani Krešimira Ćosića, Zadar Basketball Tournament, jer će odmjeriti snage s Bayernom i moskovskim CSKA-om, što će im biti posljednja priprema uoči početka nove sezone. Nadajmo se mirnije nego prethodne. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.